Cijene naknade za troškove energije, 40 milijuna eura. Najprije, takozvana naknada za ugrožene kupce energenata. Sjećate se, taj iznos je bio u startu 200 kuna, pa smo ga povećali na 400, pa smo ga povećali na 500, 500 kuna je 66 eura, sad smo to podigli na 70 eura. Riječ je o mjesečnoj naknadi, mjesečna naknada, temeljem koje će ovi korisnici, a riječ je od oko 69 tisuća osoba, moći plaćati svoje račune, struje i plin. Dakle, ne samo da smo ograničeni, nego ovima koji su najugroženi, dajemo direktno 70 eura mjesečno da podmiruju svoje račune za struju i plin. Samo vratim na 7 vremena da podsjetimo, dakle, to su korisnici osobne invalidnine, 7.4 minimalne naknade, nacionalne naknade za starije osobe, novčane naknade za nezaposlene hrvatske branitelje i civilne stradalnike na Domovinskog rata. Dakle, to je skupina ljudi koja koristi ovaj status ugroženog kupca energenta. Možemo dalje. Cijelim paketom će biti obuhvaćeno oko 135 tisuća osoba s invaliditetom, koji su u različitim kategorijama ovoga što je obuhvaćeno mjerama koje su za suzbijanje inflacije. Dakle, ili su dio njih kao zajamčene minimalne naknade, kroz osobne invalidnine, nacionalne naknade za starije, hrvatski branitelji, naknade za civilne stradalnike i osobe s invaliditetom. Dakle, sve skupa 135 tisuća ljudi. Dalje. Jeftinije ogrjevno drvo, ovo je mjera koja je dogovorena Ministarstvu poljoprivrede sa hrvatskim šumama, produžuje se naknada za troškove nabave ogrjevnog drva za kućanstvo u visini od 20% cijene po prostornom metru, 35 tisuća korisnika, vrijednost 4 milijuna eura. Naknade u sustavu socijalne skrbi i potpore za nezaposlene hrvatske branitelje, 35 milijuna eura. Riječ je o jednokratnoj novčanoj naknadi. Dakle, ovdje je ciljna skupina 167 tisuća osoba. Dobit će jednokratnu naknadu od 150 eura za ublažavanje rasta troškova života. Naknada je namijenjena, dakle, ugroženim kupcima energenata, primateljima doplatka za pomoć i njegu, korisnicima naknade za nezaposlene branitelje, civilnim stradalnicima, a povećali smo je za 17,16 eura ili 13% u odnosu na paket koji je bio za Božić, ukupna vrijednost ove mjere 25 milijuna eura, dakle jednokratnih 150 eura za 167 tisuća ljudi. Imamo naknadu za ublažavanje porasta troškova energije, ali ovaj put za pružatelje socijalnih usluga, dakle od 70 do 540 eura mjesečno, ovisno o broju korisnika. Dakle, riječ je o pružateljima usluge pomoć u kući, pružatelji usluge smještaja, organiziranog stanovanja i boravka. Dakle, udomiteljske obitelji. Obuhvat je za sada, prema ovome što imamo zabilježene podatke, 506 različitih pružatelja usluga koji su obuhvaćeni ovom mjerom, vrijednost mjere 4 milijuna eura. Imamo i mjeru za nezaposlene, jednokratna novčana naknada, 100 eura jednokratne naknade. Bitno je da je osoba nezaposlena 1. ožujka 2023. vrijednost mjere 6 milijuna eura. Zatim ide potpora korisnicima doplatka za djecu. Iznos 9 milijuna eura. Zahvaljujem državnoj tajnici Željki Josić, to je njene nadležnosti. Ova mjera će obuhvatiti, o njoj smo govorili jučer, blic informacije o ovom paketu, 128 tisuća obitelji, 230 tisuća djece, iznos naknade prema broju djece u obitelji, dakle jedno dijete 45 eura, ovdje smo povećali da je bilo ranije 39,82 drugčije u kunama, ovo kad se prevede euro, onda imamo malo decimale. Dvoje djece 70 eura, odnosno na 66, troje djece 100, odnosno na 92, 3, četvero djece 130, odnosno na 119, i petero djece više 160 eura, odnosno na 140.